da je sve to uzurpatorsko udruženje koje vodi današnji Dinamo, da su to sve ljudi sumnjivog morala, da se tu rade nezakonite stvari, prizivaju sudstvo i to da reagira, a šta je to nego otvorene objede, laži, podmetanje i insinuacije. I to su ljudi, polako, ne možeš ti sad 100 puta to govoriti. Pa naravno, znači po našem statutu, da bi neko imao pravo glasa, što je suština normalno svega, treba 5 godina neprekinutog članstva u Dinamo. Ova četvorica bili su članovi Dinama dok su igrali u Dinamu. I tada, čim su prestali igrati u Dinamu, oni više nisu plaćali 40 kuna godišnje i nisu željeli biti članovi Dinama. Sada to žele, ponašaju se onako kako se ponašaju, ne zaslužuju. To je jednoglasno bilo, pa to će svak dobro namjerno tako reći i stvar je tu sasvim legalna po statutu. Pod brojem ne znate ni koliko košta članstvo u klubu, ali to nije bitno. Imam jedno tehničko pitanje. Kad je jučer održana sjednica izvršnog odbora i nadzornog? U koliko sati? 6. Pa kako se onda pozivate, kako se onda sazivaju presice ranije, dakle, prije nego što je sjednica uopće počela, vi već znate svoje odgovore? Imat ćemo sjednicu. Kako onda inače sazvan? Šta god da bude na sjednici, da ćemo sutra morati na presu govoriti. Ma, prostite, ali to je stvarno. Mislim, ovo je toliko maliciozno pitanje. Maliciozno da graniči. Jel vi uopće imate ne prilikom glasovanja? Jel imate mogućnost tu? Dopustite, molim. Dakle, to je toliko maliciozno pitanje da graniči ono kao zapravo sa zdravom pametom. Doista. Jel, šta učiti? Pa mislim, mi sazvane su sve sjednice sa dnevnim redom. Znali smo šta će biti dnevni red. Kakva će biti odluka, nismo imali pojma. Ne. To vi znate. Prosti Bor, ja bih samo htio reći da je Bodro pisalo koji će biti gosti, a tema nije pisala. Mi smo znali da će biti sjednice izvršnog odbora i logično da za jutro nakon toga član izvršnog odbora objasne odluke kakve god. Pa kakve god. Nikakve ja ne bih. Prihvaćam. Da, i ako hoćete, doista recimo, ako hoćete baš konkretno, ja ću vam reći recimo, ja sam osobno, zato i jesam danas na tiskovoj konferenciji, ne iz bilo kog drugog razloga, nego upravo za tome što sam ja osobno predlagač ovakvog rješenja u odnosu prema Hajduku, jel? I nakon burne rasprave koja je trajala, nećete vjerovati, sat i pol možda. Skoro dva sata, je takva odluka donešena. Prema tome nije bilo niti u peti bilo kakve naznake šta će biti ili šta neće biti. I bilo je ljudi koji su imali različita mišljenja i stavove i tako dalje. Ljudi ste sa iskustvom u radu Dinamovih tijela, da li se možete sjetiti nekog primjera gdje neka odluka nije bila donešena jednoglasno, kada je to? Sjećam se iz jednostavnog razloga što sam ja bio protiv. Imate to u zapisnici. Kada? Mogu reći, ja se sjećam da je bilo glasovanje da li će se primiti Hardiljesa za trenera na nagovor bivšega predsjednika. Da je bio jedan glas protiv. Dobro, mislim. 97, super. Dakle, ja vam svjedočim da sam ja u nekoliko navrata bio protiv i da je to zapisnički konstatirao. Mogu sam još nešto pitati? Ovi peći, ovo četvorka, kako se sad ovim popularnom ne zovu, su nama tamo na presici dali materijale u kojima su nam dali neke primjere za klubove koji su ustrojeni, jedan član, jedan glas, Real, Bayern, da sad ne nabran. Da li nam vi možete dati primjer nekog još kluba u Evropi koji funkcionira kao Dinamo? Znači, koji funkcionira na način izvršni odbor skupština, mislim, na način koji kako funkcionira Dinamo? Mislim da sljedećih 15 minuta Tomislav Marčinko može nabrajati. Ja neću nabrajati primjere, ali prilike pola klubova ima ovako kako radi Barcelona, a pola ima ovako kako radi Dinamo. Ovo je sasvim legalna, legitimna, zakonit način upravljanja i to je način koji je Dinamo u zadnjih 10 godina donio samo dobro. Financijsku stabilnost kako nikada nije imao i uspjehe koje ima. Pa evo, svi klubovi osim ovih koji su vam oni rekli. Svi klubovi osim ovih? Pa evo, jedan primjer. Funkcionira na ovaj način, izvršni odbor, mira skupština. Jel vam kažem da je sve to zakonito i da je sve to legalno? Znam da je zakonito, ali samo pitam da li možete jedan primjer da mogu reći koji klub je šta funkcionira. Pa ako izguglate, naći ćete sami primjer. Ja sam siguran da ste vi u stanju to učinili. Jesam. Dva pitanja za gospodina Marčinka. Gdje je četvorka, ovdje piše pozivanje na ulične nemire, u kojem su točno intervju, u kojem izlaganju
njih četvorica pozvali nekoga na lučne nemire, u kojem točno intervju? To je prvo pitanje. Znači, gdje točno ste vi čuli da li pozivaju nekoga na lučne nemire? Gdje točno? U ovoj odluci koju ste dobili, jasno vam piše da je odluku donio nadzorni odbor, odnosno izvršni odbor, na prijedlog povjerenstva za primanje članstva, je li tako? Da. To povjerenstvo se sastoji od troje ljudi, od kojih je jedan glavni direktor kluba, pravnik, je li? Drugi je čovjek koji je zadužen za osiguranje u klubu, jer ova odluka se, mi smo spomenuli tu ovu četvoricu, jer je to bila tema, ali isto vremeno je donesena odluka i za još petoricu ljudi koji su također zatražili članstvo, a imaju kazneno su suđeni i zabranjeni je dolazak na stadion i oni su odbijeni također. Prema tome, mi ovdje vama ne bi iznosili tu argumentaciju, te pojedinosti, ali ako vas zanima ta argumentacija koju je nama povjerenstvo dalo, ovo povjerenstvo dalo na samoj sjednici, možete pitati nekog članova povjerenstva, ja sam rekao ko su, a najbolje možda glavnom direktora sveta. Izguglajte pa ćete vidjeti sve intervjue koje su dali, pa ćete samo... Među vremenu sam se sjetio, tamo pitanje, ne znam kako se zovete, da je izvršni odbor kod posljednjeg primanja Branka Ivankovića za trenera, da je jedan bio glas protiv i jedan suzdržan. Pa konkretno. Drugo pitanje, gospodine Čimo. Spomenuli ste malo prije 5 godina članstvo, znači sad malo smo vidjeli tamo, ajmo reći, staživa, malo se mi kontaktirali s pravnicima da nam se pozdaju, znači, jel to znači da će Dinamo, znači, iskoristiti pravo, znači, oni traže izbor jedan član, jedan glas, znači, da skrati priču, znači, čovjek koji može sudjelovati u izborima mora 5 godina biti član. Da, po statutu, znači. Po statutu, to znači da oni nemaju što traži. Po Barcelovinom statutu 1 godina, nekome 2 godine, neko 3 godine, kod nas je već godinama 5 godina. Imaš glasova, recimo, Benfica je jedan velikana evropskih, ovisno o broju, količini novca koliko si unio. Ima raznih sistema. Međutim, sustav u kojima živimo mi, ova država, većina evropskih država je vrlo sličan sustav u kojem vlada Dinamo. To znači, to su sve posredna biranja. Kako možete se sličiti? Posredna biranja. To znači ti biraju, ali kroz parlament, kroz jedan delegatski, to je jedan delegatski pristup. Ali odabiru članovi parlamenta. Članovi parlamenta, onda oni tvoje ime poslije vlade. Ali vi ste sami napisali nekoliko puta da nije normalno. Neko se danas učlani, već je sutra kandidat za predsjednika izvršnih odbora. Koliko ljudi su djelovali onda u izborima? Koliko ima ljudi da su 5 godina članovi? Pa sad ima otprilike 8000, vjerojatno je jedno 7000 koji ispunjava te uvjete. Mene zanima zašto načelno vi odbijate tu inicijativu jedan član, jedan glas. To je sasvim legalna inicijativa, ali legalna je naša po kojoj radi i zakon. Ne, kažem da nije, ali zašto ste a priori protiv? Naša se pokazala kao vrlo uspješna. Najbolje rezultate ostvarili smo u zadnjih 10 godina, najveću stabilnost, najviše naslova, kupova i evropskih natjecanja. Mi smo u zadnjih 7 godina 100 službenih međunarodnih utakmica odigrali najviše u Evropi, više od Manchestera, Liverpoola ili Kluža ili ne znam koga ću da brojati. Zašto bi mijenjali jedan princip koji je odličan, koji dobro funkcionira i koji daje odlične rezultate? Zašto bi eksperimentirali? A što da recimo svih tih 8000 članova? Možemo samo, budite ljubosti, ja bi nešto dodao na ovom pitanju. To je jedan aspekt koji je gospodin Marčinić rekao. Međutim, otprilike ovakav aspekt. Ja sam osobno, ali i moj dvojica kolega pretpostavljam, neka me demantira i mi smo to ne razgovarali, nezadovoljan radom ravnatelja Gorana Radmana, ravnatelja HRT-a. Mogu pokrenuti inicijativu da njega ne imenuje Hrvatski sabor, nego da se ravnatelj HRT-a bira po principu jedan pretplatnik, jedan glas. I onda koga se izabere, da taj bude ravnatelj HRT-a. Da li je to legitimno? Zašto to ne napravi tako to? Ne mislim, da li je to legitimno? Pa ja ne znam. HTV nije udruga. HTV nije udruga za razliku. Pa
To je javna televizija, tako? Da, ali nije u registru udruge građana, ali nije u registru udruge. Dakle, ja to govorim ovdje pred dvojicom kolega koji su obojica radili na HRT-u, a gospodin Marčinko je čak bio i ravnatelj. Ja? Prema tome, o čemu mi pričamo? A mi se možemo napraviti takvi pokođe. Zašto odbijamo to? Iz ovoga što je rekao, iz razloga kojeg je rekao već naravno gospodin Marčinko, da ga ne ponavljam, iz razloga što je to kako bih rekao, skopčano sa nevjerovatnim ono kao zapravo tehničkim problemima i drugo, zato što to nije uobičajeno u našem društvu, ja ne znam jednu udrugu u kojoj se bira jedan član, jedan glas. Pa ja ne vidim zašto bismo mi inaugurirali takvu praksu, a ne bismo zadržali praksu kakvu ima većina udruga u Hrvatskoj. A recite hipotetski, na primjer, da većina članova Dinama, koji su članovi 5 godina od ovih 1000, da 6 ili 7, da oni na neki način izraze svoju podršku takvom ustroju Dinama budućem, da li bi vi onda razmišljali o tome ili bi ne znali njih? Apsolutno bi i oni bi to mogu izraziti. Oni mogu preko svojih delegata izraziti. Kao što se znači, svi naši članovi skupštine su delegirani preko povjerenika. Povjerenici, svaka regija, svaki manji grad, svako selo ima svoga povjerenika. On ima nekako 10 članova, neka ima 1000. I onda kad imaš 10 povjerenika, ideš u skupštinu. Skupština bira izvršni odbor bira predsjednika itd. To je jedan vrlo dobar i jako demokratski model. Postoji i ovakvih modela, jedan čovjek, jedan glas, ali nigdje nije dokazano da je taj model bolji od ovog modela. Dakle, u našem statutu je jasno to svaka točka predviđena i obrazložena i to je statut našeg kluba je za nas zakon. I po našem statutu mi funkcioniramo na ovaj način koji je vrlo demokratski, vrlo principijalan i koji pokazuje izvrsne rezultate. I koji je odgovor? Konačno uopće nije neuobičajan, recimo. Apsolutno je. Ja mrzim docirati, ali ću vam recimo radi primjera dati, obzirom da sam cijeli život radio na fakultetu, pa da mi u krvi docira, oprostit ću. Primjerice, u Hrvatskoj vam Državno sudbeno vijeće imenuje suce Vrhovnog suda, a suci Vrhovnog suda imenuju članove Državnog sudbenog vijeća. Čini li vam se to nedemokratično? Ja vas nisam pitala za državne institucije, nego za nogometne klubove. Sve u redu, a zašto se mi ne bismo ponašali, zašto bi mi se trebali sramiti modela kojeg se primjenjuje u državi i to u pravosuđu, na najvišoj instanci, Vrhovnog suda i Državnog sudbenog vijeća. Zašto bi se mi trebali sramiti? Imam dojam da želite da se mi sramimo toga što je naš statut takav kakav je. Dobro, ja sam iz pitanja iščitao da bi se mi trebali sramiti što je naš statut takav kakav je. Ja ne vidim zašto. Evo ja smatram da bi se trebali sramiti. Eto vi, vaš kolega tako. Otvoreno. A jel se možda sramite što ovime sprečavate ulazak nogometaša koji su ostavili ipak neki trag i povijest? Naravno da se ne sravimo njihov ponašanje. Ja sam spomenuo tu 1000 igrača koji su bili u Dinamu su živući. 1000, sigurno. Četvorica su to tražila, a daleko veće i veće legende. Vi kažete legendarni igrače ova četvorica. Teško da jedno može biti legendarno. Svaki veliki klub danas ima 5-6 legende. Dinamove legende. Naravno da je to Velfru, to je na primjer Jerković, Marković, Lanza, Luka Modrić, Šuker, to su legende. Ali u skupštini... O čemu je Šuker veća legenda od Igora Biša? Pa nećemo sad to mi... Pa mislim, pa nećete sad... Sa Igorom manje utakmica, manje prove u Dinamu i sve. Pa nećete sad reći da je... Interpretacije, ali mislim da smo dali odgovor zbog čega spričavamo. Spričavamo zato što mislimo da njihova akcija ne ide niti za jačanjem Dinama, niti za uspjehom Dinama, niti za bilo čim drugim, nego smo procijenili da sve njihove akcije zapravo idu za rušenjem kluba u kojem su bili. Pa nije to ništa neobičajeno, mislim, to se događa svugdje po svijetu. Bivši igrači se na različite načine osvećuju svojim klubovima iz ovih ili onih racionalnih ili iracionalnih razreda. Izmijem mislim da bi oni to radili.
Točno, da. Ne, mi nema nikakva. Pa kako to mislite, Smilja Rasimo? Vi zapravo mislite kako vama lažemo.